Dobar dan, drage učenici. Moje ime je Zlata Paštar i danas ćemo se baviti temom društvene stratifikacije i kastinskim sustavom u Indiji, te odnosom roda i stratifikacije. Od pribora će vam biti potrebna olovka, bilježnica ili papir za pisanje, pametni telefon ili računalo s pristupom internetu. Ovu video lekciju, kao i svaku do sada, u svakom trenutku možete zaustaviti i ponovno pokrenuti, a prilikom rješavanja zadataka zaustavite video dok rješavate svoje zadatke. Za početak se prisjetite i ponovite što ste do sada naučili o stratifikaciji. Što je društvena stratifikacija, te koji su povijesni primjeri stratifikacijskih sustava. Pretpostavljam da ste kao svoj odgovor na prethodno pitanje naveli sljedeće sustave: robovlasnički sustav, kaste, staleži i klase. Ovdje ćemo se više posvetiti kastinskom sustavu koji je formalno postojao do polovine prošlog stoljeća u Indiji. U takvom sustavu nije postojala mogućnost promjene društvenog položaja, odnosno položaj svakog pojedinca je bio određen rođenjem ili religijskom pripadnošću, to jest hinduizmom. Kastinski sustav, dakle, temelji se na nekoliko osnova, na religijskoj osnovi, povezanom s hinduizmom, na vjerovanju u reinkarnaciju, te nije postojala mogućnost promjene vlastitog društvenog položaja. Prema njihovom vjerovanju moguće je promijeniti pripadnost određenoj kasti tek ponovnim rođenjem, odnosno reinkarnacijom. Hindusi vjeruju da svojim dobrim djelima za života i pokajanjima mogu ostvariti bolji položaj u društvu tek ponovnim rođenjem, odnosno postizanjem oslobođenja lanca samsare uz odbacivanje svjetovnih, materijalnih i tjelesnih žudnji i želja. Većina hinduističkog stanovništva i danas se pridržava strogih pravila koja su zapisana u priručniku Manuovi zakoni, a koji su prije 2000 godina napisali brahmani, odnosno svećenici. To je bio priručnik, ili danas je, za svaku kastu kojim je jasno propisano tko može s kim stupiti u brak, kako održavati higijenu, te koga moraju izbjegavati, što smiju jesti i slično. Kastinski sustav u Indiji sastojao se od nekoliko kasta. Na vrhu hijerarhije, odnosno najvišoj kasti, su pripadali brahmani ili svećenstvo, koji su bili obrazovani, a njihova uloga je bila usmjeravati društvo. Drugoj kasti su pripadale kšatrije, odnosno kraljevi i ratnici, koji su bili zaduženi za zaštitu društva. Vajšije ili trgovci, koji su pripadali trećoj kasti, bili su poslovni ljudi. A šudre kao četvrta kasta su bili radna snaga društva, kojoj su pripadali seljaci, obrtnici te oni koji su obavljali teške fizičke poslove. Na dnu hijerarhije nalazila se skupina pod nazivom parije ili nedodirljivi, koji su pripadali van kastinskom sustavu. Nedodirljivi su se smatrali duhovno, ali i tjelesno nečistima, te im je bio zabranjen ulaz u hramove, obavljali su najteže i najprljavije poslove. Inače, zanimljivost je da na početku, odnosno ranije, ni jedna kasta nije bila nadređena drugoj, i sve su bile nužne, smatralo se, za dobrobit društva. No vremenom kaste su postale strože i zahtjevnije, te se pojavila hijerarhija među skupinama, ali i daljnje podjele na podkaste. Tako je došlo do podjela u indijskom društvu i povećanja nejednakosti među skupinama i pojedincima, ali time i do same diskriminacije. Iako od neovisnosti Indije od 1947. godine, indijsko društvo nastoji smanjiti i suzbiti posljedice kastinskog sustava, posebno strogim zakonima protiv kastinske diskriminacije. Razmislite na temelju ovoga po čemu se kaste još međusobno razlikuju, istražite što je sve značilo pripadati određenoj kasti, te mijenja li se situacija u indijskom društvu danas.
Istražujući odgovore na prošli zadatak, pretpostavljam da ste došli do zaključka da se indijsko društvo ipak postupno mijenja. Inače, indijsko gospodarstvo se počelo mijenjati i doživljavati rast početkom 20. stoljeća, a to je značilo da se i životne prilike mijenjaju za pripadnike najnižih kasta i pripadnike vankastinskog sustava. Svoju priliku danas vide u građevinskom, proizvodnom i poljoprivrednom sektoru, jer su industrijske grane bliže tradicionalnim zanimanjima najnižih kasta. Obrazovanost je za mnoge i dalje veliki problem, jer su zbog siromaštva često prisiljeni odustati od škole i početi raditi. Premda su u mnogim dijelovima Indije, pogotovo u ruralnim krajevima, još uvijek strogo prisutni spomenuti tradicionalni zakoni i pravila, pa je ugovoreni brak i dalje svakodnevna pojava, ipak ih se sve više poziva na vjenčanja drugih kasta, sve više jedu istu hranu, nose odjeću kao i pripadnici viših kasta, što je dokaz ipak određenih promjena. Sada zaustavite video i pokušajte dati odgovore na sljedeća pitanja. Razmislite o društvu u kojem živite i mogućnostima za napredovanje. Kako objašnjavate da još uvijek postoje društva koja svojim pravilima onemogućuju napredak ljudima i nepravedno se odnose prema njima od njihova rođenja? Te objasnite kako je moguće i je li moguće stvoriti društvo u kojem će svi ljudi imati jednake prilike za stvaranje boljih životnih uvjeta. Promotrite fotografije koje se nalaze na ovom slajdu i razmislite kakve su njihove životne šanse po pitanju obrazovanja, zdravlja, mogućnosti uspjeha, ostvarivanja svojih ljudskih prava i drugo. Opišite kakve bi mogle biti životne priče osoba koje se nalaze na ovim fotografijama te kakvu poruku šalju. Je li moguće stvoriti jednake prilike za sve ljude, bez obzira na spol, rod ili pripadnost skupini u kojoj smo rođeni? Rodne nejednakosti su povijesno ukorijenjene. Još uvijek u većini društava svijeta muškarci posjeduju veću moć i bogatstvo od žena. I dok se promjene u zapadnim zemljama svijeta kreću prema boljemu, u zemljama poput Indije, u kojoj je položaj svih pojedinaca određen rođenjem, biti ženom posebno je teško. Premda Indija bilježi visok gospodarski rast, istraživanja su pokazala da su nedostatak obrazovanja i loš zdravstveni sustav pogubni i opasni za žene, prvenstveno zbog problema ženskog feticida, čedomorstva i trgovine ljudima. Najveći postotak trgovine ljudima događa se upravo u Indiji, a među prostitutkama je oko 40% djece. Iako zakonom zabranjeno, i dalje je značajno prisutno seksualno ropstvo, prisilan rad, prisilan brak i prosjačenje. Nasilan prekid trudnoće također je protuzakonit, ali većina Indijaca smatra da je žensko dijete prokletstvo zbog raznih društvenih i gospodarskih razloga. Oni vjeruju da su sinovi vredniji i zaslužuju više mogućnosti jer mogu voditi brigu o svojim obiteljima, a uz kćeri postoji stalna zabrinutost za njihovu sigurnost zbog rizika od seksualnog zlostavljanja i silovanja. Posebno je veliki problem školovanje djevojaka u ruralnim sredinama. Uglavnom su slabije obrazovane od muškaraca, a često i vrlo rano napuštaju školovanje. Dok u urbanim sredinama žene rade poslove jednako kao i muškarci, u ruralnim dijelovima rade na poljoprivrednim dobrima. Takve žene su manje obrazovane, pa imaju i nižu razinu pismenosti, te manje poznaju svoja prava. Zlostavljanja žena u obiteljskim i radnim sredinama često prolaze nekažnjeno i u korist muškaraca zbog loše provedbe zakona. Na temelju informacija i podataka koje ste do sad čuli, razmislite i objasnite kako je stupanj obrazovanja povezan s napretkom društva. Može li ulaganje u obrazovni sustav i poticanje obrazovanja djece utjecati na pozitivne društvene promjene? Argumentirajte svoje odgovore.
Iako živimo u suvremenom društvu, pitanje rodne nejednakosti nije problem samo Indije i drugih siromašnijih zemalja. Razmislite i raspravite, postoji li rodna nejednakost u Hrvatskoj? Obrazložite svoj odgovor. Istražite u medijima i opišite primjer koji možete potkrijepiti svoj odgovor. Na kraju ove lekcije provedite samo vrednovanje te označite sljedeće tvrdnje. Znam objasniti značenje društvene stratifikacije. Na primjerima mogu opisati životne prilike pripadnika različitih kasta. Mogu nabrojati najmanje tri problema s kojima se dugoročno suočavaju osobe koje nemaju pristup obrazovanju. Uočio ili uočila sam koje su posljedice rodne stratifikacije u društvu. Dragi učenici, vjerujem da su vam informacije o stanju i promjenama u indijskom društvu bile zanimljive, te da ste potaknuti na razmišljanje o rodnim nejednakostima u svim, pa tako i u hrvatskom društvu. Lijep pozdrav!